Što je transpersonalna psihologija? Transpersonalna psihologija je grana psihologije koja se fokusira na duhovne i mistične aspekte ljudskog uma. To može biti klizavo polje za definiranje, jer mnogi transpersonalni psiholozi integriraju različite discipline u svoju praksu, ali u biti se radi o transcendiranju ili premještanju izvan uobičajenog ljudskog postojanja. Transpersonalni psiholozi također priznaju postojanje i ulogu izmijenjenih stanja, transe i duhovnih iskustava. Ova škola psihologije često se miješa s novim dobom ili metafizičkim uvjerenjima, možda zato što neki pristaše tih pojmova u svoje uvjerenje uključuju transpersonalnu psihologiju. Transpersonalni psiholog može raditi izravno kao terapeut s klijentima o raznim pitanjima ili može izabrati da istraži mogućnosti istraživanja. U oba slučaja, transpersonalni psiholog vjeruje da su duhovna, iskustva važan faktor oblikovanja u razvoju osobnosti i općem stanju uma. Terapeuti pomažu svojim klijentima da dođu do država koje promiču duhovna iskustva, dok istraživači proučavaju ta iskustva u širokom rasponu kultura i okruženja u nadi da će saznati više o ljudima u cijelini. Temelj za područje transpersonalne psihologije postavio je niz istaknutih umova u području psihologije, uključujući Freuda, Jung, Maslov i Grof. Mnogi psiholozi osnivači ovog pokreta vjerovali su da svi ljudi imaju potencijal da dosegnu više stanje. Umjesto da sve ljude tretiramo kao fundamentalno bolesne ili iskrivljene, mnogi ljudi u području transpersonalne psihologije vjeruju da su ljudi jednostavno zarobljeni u sebi. Studije ljudi koji su nadišli vlastiti ego važan su aspekt transpersonalne psihologije. Neki transpersonalni psiholozi više se oslanjaju na mistično i božansko u svom radu, dok se drugi usredotočuju na modernu psihološku i psihijatrijsku teoriju. Mnogi vjeruju da je transpersonalna psihologija nadopuna više znanstvenih aspekata psihologije, promovirajući više razumijevanja ljudske psihe, istodobno istražujući djelovanje uma. Transpersonalni psiholog koji se usredotočuje na mistično može gledati na stanje transa, izmijenjene razine svijesti, rituale i šamanske prakse u kulturama širom svijeta. Ove prakse mogu imati dubok utjecaj na ljude koji ih doživljavaju, a transpersonalni psiholog vjeruje da je taj utjecaj važan. Drugi mogu integrirati više istraživanja kemijske i električne aktivnosti u mozgu za odgovore na pitanja o razvoju ljudske psihe.